Cilj ovog zagrijavanja je dobro zagrijati cijelo rame, znači tetive oko ramena, zglobove i cijelu rotatornu manžetu, što uključuje supraspinatus, infraspinatus i mišiće teres minor i teres major i neka prevencija od ozljede, znači da je rame, pošto rame kuglasti zglob, jako ga je bitno dobro zagrijati da ne bi imali nikakvu ozljedu. Eto. Koriste razne metode da su da recimo rade realni bench, ali nisu powerlifter nego su kao bodybuilding. Pusti još jedan. Ja, raste samo taj sednji dio prsa, njega jako lako nabilda. Ali niko nema ta, recimo ova gornja prsa ode uz ključnu kost. I baza je da se, da radite prve vježbe u one stvari mišićnih grupa koje vam zaostaju. Ako ti fali sednje rame, kreni sa letenjem, kreni sa nekim odručenjima. Ako ti fali gornja prsa, radit ćeš kosi benchove, kosi bučice. Ako vam fali loža, krenite sa rumunskim mrtvim dizajnom i tako te stvari. Tako da dajem prioritet stvarima koje mi zaostaju i to je to, to je cijela poanta. Sve ostale grupe mišića, frekvencija mi je znači jedan put, a u tom treningu prsa imam znači visok volumen i intenzitet vježbi. To znači da radim recimo otprilike 5 vježbi za prsa. Prve 3 vježbe su mi neke osnovne vježbe kao recimo kosi bench šipkom, pa druga vježba mi je ravni bench sa bučicama, treća vježba mi su mi propadanja, i to jest dips, i zadnje 2 vježbe kao za kraj su mi znači letenja na kosoj klupi i pullover za prsa. Radnih serija sve skupa radim otprilike 18 do 20 u tjednu i rep range, znači raspon broja ponavljanja po svakoj seriji mi je otprilike 8 do 12 ponavljanja. Tempo izvođenja je znači full range of motion, znači puni opseg pokreta u svakoj vježbi, nema krađe. Kad radimo kosi bench, spuštamo šipku na uz ključnu kost, znači nema spuštanja šipke na srednji dio prsa, jer ako želimo da naraste gornja prsa, spušta šipku na ključnu kost. Također, na primjer, u zadnjim ponavljanjima, ako ne možete više napraviti niti jedno ponavljanje, vi opet ne smijete dizati stražnicu od podloge. Pauza između serija mi je po osjećaju, za neke osnovne vježbe su mi, ja moram reći, oko 2 do 3 minute, a za ove neke izolacije, otprilike oko 60 do 90 sekundi.